Cazinski proizvođači mlijeka u prošloj godini prema ocjenama statističara proizveli su najviše mlijeka u Federaciji Bosne i Hercegovine. Za takav uspjeh zaslužni su i poticaji sa svih nivoa vlasti, kao i cijene energenata koje su u odnosu na ovu godinu bile znatno niže. Trenutno imaju 14 uštali, 7 muznih krava, junce, junadi i ima dosta ovaca još. Da. Ima oko 30 komada. 30 komada. Da. Dnevna proizvodnja mlijeka, znate otprilike? Pa dnevno, pa na četiri puta što odvezu, bude do 200 litara. Proizvođači mlijeka koji proizvode iz trna žita potrebna za prehranu mliječnih grla i druge stoke ove godine suočili su se sa znatno višim cijenama svih energenata, a potom i sušom koja je smanjila prinose. Na svojoj farmi imam nekih 65 grla, od toga 30 muznih krava, ostalo su junadi i teladi. Ja i većina tih farmera koji se srećemo svaki dan na našim parcelama u siliranju i obradi te zemlje, da smo u 50-50, da li sijeti ili ne, šta nas očekuje iduća godina, kako će rezultati biti, kako ćemo, cijena mlijeka, ništa, sve je to neizvjesno. Poticaji za proizvođače mlijeka isplaćeni su za ovu godinu, međutim, otkupna cijena mlijeka ostala je nepromijenjena uprkos rastu tržišne cijene. Hoće li mljekari uspjeti dostići prošlogodišnju proizvodnju od 12 miliona litara mlijeka, pokazat će tromjesečni izvještaj. Što se tiče samog mlijeka u ovoj godini proizvodnje, za prvi i drugi kvartal, negdje otprilike na prošlogodišnje, možda nešto neznatno manje za par procenata, s tim za treći kvartal mi stvarno očekujemo da će biti pad, jer je svugdje proizvodnja mlijeka kod ovakvih vremenskih prilika, u stvari ne prilika, toplotnog vala, gdje proizvodnja pada. Kako održati proizvodnju mlijeka uprkos skupoći i vremenskim neprilikama, ne samo na području našeg kantona, nego u cijeloj zemlji, pitanje je kojim će se morati baviti odgovorni na svim nivoima vlasti. Ako želimo da zadržimo proizvodnju, makar na ovom nivou, da se obezbijedi i stimulacije, odnosno da se pomogne primarnim proizvođačima da zadrže nivo proizvodnje, makar na ovom nivou. Ono što generalno svi iz ove branše skreću pažnju, a moramo i mi ovoga puta, jeste da moramo značajnije povesti računa o primarnoj proizvodnji i stočarstvu. U našoj zemlji još uvijek je visoka stopa proizvodnje mlijeka koje se dobrim dijelom izvozi u druge zemlje. Kriza na koju se spremaju zemlje regiona u našoj zemlji se ne očekuje. Količine koje se izvoze ukoliko se zabrani izvoz mlijeka bile bi sasvim dovoljne za potrebe građana Bosne i Hercegovine.